I ove su godine, unatoč posebnim okolnostima, učenici i djelatnici Katoličke osnovne škole u Požegi dostojno proslavili svoga zaštitnika Svetoga Josipa. Brojne prilagođene aktivnosti odvijale su se tijekom cijelog mjeseca ožujka pod geslom Sveti Josip, zaštitnik Katoličke osnovne škole, Hrvatske domovine i obitelji. Priprava je započela devetnicom Svetom Josipu čak 9 tjedana prije, i to sa prvašima. Vjeroučitelji su svakog tjedna s drugim razredom organizirali zanimljive zadatke koji su učenicima pomogli da još bolje upoznaju svog zaštitnika. Na samom početku mjeseca ožujka snimljen je intervju s učenicima prvih razreda na temu Sveti Josip, zaštitnik domovine. Drvene stvari, drvene stolice, vrata, drvena police i tak. Već idućeg dana objavljen je video razgovor s bakama i djedovima o Hrvatskoj domovini i obitelji koji su priredili učenici trećih razreda. Jezik. Imam puno prijatelja. More mi se sviđa. Tu smo svi na okupu, svi u jednom gradu. Ja volim našu domovinu zato što je najljepša zemlja na svijetu. U petak 5. ožujka održano je natjecanje u golbolu, sportu za osobe oštećenog vida, koje je za učenike 4. B razreda organizirao profesor Marko Vujnović. Djelujemo poput Svetog Josipa naslov je radionice u kojoj su 10. ožujka sudjelovali učenici trećih razreda. Posjetili su zajednicu tehničke kulture u Požegi gdje su izradili drvene križeve i druge predmete. Od 15. do 19. ožujka održao se integrirani tjedan predmetne nastave. Profesori i nastavnici su zanimljivim radionicama i zadacima predstavili Svetog Josipa iz perspektive svog predmeta. Spomenuta priprava obuhvatila je duhovno-karitativno djelovanje kojim su učenici iskazali blizinu, ali i konkretnu pomoć stradalima u potresu. Osim što su molili za sve stradale, akcijom Kutija Svetog Josipa priredili su simbolične poklone za svoje vršnjake u prvoj osnovnoj školi u Petrinji. Prikupljene poklone su petrinjskom ravnatelju uručili 30. ožujka knjižničar i ravnatelj Katoličke osnovne škole u Požegi. Budući da se na svetkovinu Svetog Josipa obilježava i Dan očeva, učenici drugog razreda su pod vodstvom učiteljice Marine Dimovski priredili čestitku svim očevima. Za dan škole učenici su priredili bogat program koji se zbog epidemioloških mjera emitirao putem interneta. Nakon pozdravnih riječi ravnatelja Frane Barišića, u programu su nastupili mali i veliki školski zbor pod vodstvom profesorice Valentine Schmidt-Peter. Dramska skupina je izvela predstavu Let Boeing 747 Zagreb-Zagreb, koju je napisala i uvježbala učiteljica Anita Rašić. A članovi literarne skupine koje su pripremile učiteljica Josipa Petriška i Valentina Ugarković recitirali su odabrane tekstove koje su sami napisali. Vrhunac obilježavanja dana škole je bilo euharistijsko slavlje koje je u katedrali na svetkovinu Svetog Josipa predvodio osnivač Katoličke osnovne škole, požeški biskup Antun Škorčević. Na slavlju su uz brojne vjernike sudjelovali učenici, roditelji, učitelji i drugi djelatnici
katoličke osnovne škole u Požegi.